Eto, tako bi je to povijesna priča iz Stoca. Ja se nadam da ste uživali. Pratit ćemo i dalje ova istraživanja. A u idućem razgovoru zajednica koja je nedavno, možemo slobodno reći tako, imala svoj rođendan, imaju svoje likovne radionice, literarne natječaje, edukacije i još što šta redi da malo pobliže upoznamo Hrvatsko kulturno društvo Troplet. Hrvatska kulturna zajednica. Hrvatska kulturna zajednica Troplet, mala greška. Gospodin Miroslav Nikolić, dobar dan i dobro vam došli. Dobar dan i tropletarski pozdrav vašim gledateljima, ma gdje bili. Troplet sam upoznao za vrijeme svojih radijskih dana. To bijaše možda čak prije nekih, recimo sada već i 5-6 godina. Od tada onako škicnem jednim okom na aktivnosti. Troplet se uvijek brinuo da se taj povijesni dio, kako bi to rekao, ne samo ne zaboravi, nego da se i lijepo prezentira mlađim generacijama. Kroz spomenutu radionicu glagoljice i bosanice, znači da djeci, ne samo da ih opterećujete s nekim informacijama, s čitanjem, nego da im to malo približite i kroz neke druge aktivnosti. Pa mi svakako mi smo okrenuti i želimo predstaviti, promovirati i čuvati našu kulturnu baštinu u koju svakako spadaju ove vrijednosti koje ste vi spomenuli, pa tako priređujemo različite sadržaje koje njeguju i to. Između ostalog, evo, spomenuli ste kreativnu radionicu za djecu i mlade, glagoljice i bosančice, gdje pokušavamo, pa rekao bi prekratko traje, da se može naučiti to, pisati ta dva naša stara pisma, nego da se mladi i djeca zainteresiraju i onda sami istražuju, a onda vezano za to istražuju našu povijest. Pored toga, kad ste spomenuli Stolac, recimo, jedan od naših opet tradicionalnih dio programa Tropletovi dana kulture je i, kako mi to zovemo, studijski dan potraga za korijenima, gdje mladi, sada malo oni odrasli, recimo starije srednjoškolce i studente, jedan dan provedemo po nekakvim našim tim baš arheološkim nalazištima, spomenicima i sličnim povijesnim tim izvorima. Pa tako smo baš pretprošle godine imali taj studijski dan gdje smo obilazili, na Badenj nismo išli, smo bili na Radimlji, na starom gradu Stocu i slično. Znači, u jednom danu obiđemo nekakva ta nalazišta sa stručnim vodičem. Krenemo obično od Cimske bazilike, za koju, nažalost, puno ljudi ne zna, a još više, odnosno nešto manje, nije ni posjetilo nikada, iako zna. A to je jedan od svakako značajnih povijesnih nalazišta, gdje se vidi da je sam Mostar i ova lokacija bila naseljena i da je Mostar stariji od starog mosta i još od rimskih i starijih vremena. Pa evo, i meni žao, moji školski dani su tekli u Širokom Brijegu, relativno blizu Stocu, ali nismo se nikada sa školom zaputili tamo. Ali evo, valjda je red da malo to i obostrano bude, dobije se poziv, pa i ovdje s druge strane malo organizacije. Nešto se od danas modernije vrijeme radi i po tome. Dogodio mi se lapsus na početku emisije jer sam vas pomiješao s kraticom za Napredak, jer su mene ljudi pitali, pa Marko, čekaj, Troplet ili Napredak? Rekao, ne, Troplet je udruga, Napredak je neka druga stvar. Ne volim goste pitati, recite nam nešto o vašoj instituciji, o vašoj udruzi, ali volio bi da nam ipak malo kažete Troplet, jer povod ovoga razgovora je nedavna godišnjica osnutka. Kada je zapravo Troplet osnovan? Pa evo, baš tako. Mi smo nedavno na jedan skroman način u stvari proslavili 10. obljetnicu postojanja Hrvatske kulturne zajednice Troplet. Znači, Hrvatska kulturna zajednica Troplet je osnovana na Svetog Jospa 19.3.2009. godine, i 10 godina. Na nešto svečaniji način ćemo uskoro, 16.4. nadam se, proslaviti, jer smo htjeli da naš biskup Ratko bude na drag gost pri proslavi obljetnice. Jednostavno, njegove obveze se nisu mogle poklopiti, tako da ćemo tada na jedan onako skroman način, znači, mislom zahvalnicom jednim predavanjem za mlade i za sve ostale, za Tropletara obilježiti tih 10 godina postoje. Koga zapravo Troplet okuplja? Pa, Troplet okuplja, rekao bih, praktične katolike i iskrene domoljube, i nastavimo taj krug ljudi bilo kojeg uzrasta, znači od male djece pa do svih onih koji su živi, ne mogu reći 77, nego bilo koje, svi su nam
dragi članovi, s tim što smo najviše želimo okrenuti prema mladima, prema obiteljima i vidimo svoju nekakvu ulogu u tome, u nekakvoj moralnoj, rekao bi, duhovnoj obnovi našeg naroda, jer vidimo u kakvoj dubokoj je krizi, u duhovnoj krizi cijela zapadna civilizacija, time i naš narod, i puno ovoga što nam se ružnog događa i na nekakvoj globalnoj razini, i kad gledamo naš narod, događa se baš iz razloga što gubimo one vrednote kojima smo tisućama godina koje smo njegovali i kojima smo se držali, odstupamo od njih, i onda ta duhovna kriza dovodi i do moralne krize, a moralna kriza naravno onda dovodi do onoga da su ljudi postaju sve pohlepniji i onda to uzrokuje ove druge probleme, uzrokuje gubljenje vrijednosti i usmjeravanje ka nekakvim pogrešnim vrijednostima i odstupanje od onih naših pravih iskonskih ljudskih i kršćanskih vrijednosti. I evo, želimo raditi na tome, naravno njegovati kulturu, baštinu, a i boriti se za bolji politički i svaki drugi položaj našeg naroda, ne ulazeći naravno u onaj dio koji rade političke stranke, jer mi nismo politička stranka, mi nismo apolitični, ali smo nestranački, nama je ono naša stranka Hrvatski narod, rekao bi. Ako ste dio društva, na neki način i ne bi trebali biti apolitični, što se kaže. Pa naravno. Sve se nekako sve društvu isprepleće. Mi često komentiramo nekakve negativne ili pozitivne, nažalost, češće negativne pojave. Pokušavamo dati nekakav svoj sud o tome i možda čak i nekima posvijestiti da neke stvari nisu dobre, da idu u krivom smjeru i tako. Kroz nekakva priopćenja, kroz javne tribine, predstavljanje nekakvih vrijednih knjiga i autora i slično, naravno i kroz ovo kulturno djelovanje. Drago mi da ste spomenuli današnje vrijeme. Puno puta, mada je ovo laganiji format emisije, naravno razgovaramo i na ozbiljni način o ozbiljnim temama. U današnje vrijeme najbolje posvjedočiti osobnim primjerom, čini mi se, zbog previše informacija, ako nemamo čvrst kamen oslonac, bilo to nekom u životu vjera ili bilo to nešto drugo, lako se čovjek pogubi jer jednostavno dobiva previše različitih argumenata pod navodnicima i onda više čovjek nema vlastitog argumenta. A zapravo moramo mladim ljudima usaditi neki osnovni kamen temeljac, a onda kasnije, znate kako je s kamenom, on odbija razne stvari od sebe. A naravno, pa to baš mi vidimo svoju ulogu. Naravno, jednostavno da niste pokolebljivi u vremenima onako kako vjetar puši, što se kaže. Tako, želimo se čvrsto držati tog. Oprosti se malo ovih dana alergija. Niste jedini. Drma, tako da jedva jedini, da. Govorim, evo, ali nastavit ću ipak biti razumljiv. Znači, mi se nastavimo držati tog sidra našega, čvrsto usidrenog u našoj vjeri, našoj tradiciji, našoj kulturi, i odatle djelovati ne umišljajući sebi da mi ćemo okrenuti svijet naopako, ne patimo od nekakvog mesijanskog sindroma, nego smatramo da možemo malo, koliko toliko pomjeriti, malo, koliko toliko činiti dobra za bolje sutra svih nas. Da, dobra je zapravo ona rečenica, dobra je rečenica s vaše stranice, ne ljubimo riječ u jezikom, već dijelom i istinom. Pa to je naš slogan, to je slogan, naš znak, naš simbol je tropletni križ, sastavljen od tri pletera. Slogan je upravo to iz Evanđelja Svetog Ivana. I želimo i nastojimo upravo tako i živjeti i držati se toga, ne pričati samo priču, nego istinski djelovati i činiti dobro. I kada ovako osvrnete se na proteklih 10 godina, gospodine Nikoliću, jeste zadovoljni? Imate li osjećaj da pridonosite? Pa ja mislim da pridonosimo, da ima razloga za zadovoljstvo. Naravno, uvijek se može bolje, uvijek se može kvalitetnije i sve ostalo, koliko god čovjek se upinjao da radi upravo to dobro, ali mislim da smo napravili dobre stvari, da
je bilo tu i nekih aktivnosti kroz koje smo, evo, što sam spomenuo, njegovali kulturu, svoju ukazivali mladima, djeci na ovo. Mi svake godine organiziramo molitveni pohod za domovinu na Bobovac, gdje vodimo učenike osnovne škole, naše izvidnike. Evo, već sam rekao sa mladima, evo ovo, pravimo likovne radionice i likovne izložbe mladih. Mi smo okrenuti zatim koncerte za mlade, uskoro za ove naše crkvene zborove mladih iz naših tih župa. Uskoro ćemo napraviti za dječje zborove. Imali smo različite radionice i tečajeve besplatne za informatičke, zatim iz nekih stranih jezika. Dovodili smo ove ovisnike iz ove zajednice Čenakolo, koji su davali svoje iskaze pred tim mladima i ukazivali na opasnosti koje sve prijete. I evo, nastavimo, kažem, u tom smislu djelovati. A poseban naš, mi djelujemo kroz cijelu godinu, mogu nešto reći možda o nekakvim sljedećim aktivnostima. Upravo to, malo smo prošli inventurno kroz vaš rad, jer ipak je obljetnica osnutka, ali neki kratkoročni možda do kraja ove godine ili polovice ove godine, literarni natječaj ide, ili tako? Literarni natječaj smo svake godine, mi već to nam isto tradicionalno raspisali, literarni natječaj za Svetog Josipa svake godine mi raspišemo. Ove godine je teme su usmjerene na očuvanje okoliša. To nam je bilo, znači, usmjereno na evo kulturu. Evo i Nobelova nagrada ove godine išla u tome smjeru, tako? Tako je. To je zbilja jedno od gorućih pitanja našeg planeta. Znači, prema opće ljudskim i kršćanskim brizi za okoliš, to su i naše pape i papa Ivan Pavao II. Već prije tamo 79. je počeo govoriti o tome prije nego što je to postalo aktualno. Svi koji misle da to nije problem, neka prođu ovdje kroz Bišće polje. Tako? Da, naravno. Svak bi trebao na toj našoj malo razinu učiniti koliko može, a onda da bi globalni napredak se ostvario. Pa teme za osnovne škole ove godine je Priroda je predivna knjiga o stvoritelju. To je iz jednog predavanja papi Benedikta 16. To je za osnovne škole, a za srednje škole tema je Zemlja je kuća svega stvorenoga, izreka Svetog Bonaventure. Pa evo, koristim prigodu pozvati sve naše školarce iz osnovne i srednje škole da se uključe. Više ovih detalja mogu pogledati na našoj stranici www.troplet.ba. Ako misle da su vješti, da mogu pisati, okušajte se. I mi zbilja svake godine par stotina radova i takako kvalitetnih. Napravimo, dobijemo iz cijele Bosne i Hercegovine i bude tu izuzetni čovjek, se naprosto zadivi. Evo, koliko možemo, te novčane nagrade nekakve damo. Prva nagrada je 200 maraka, druga 100, treća 50, a za svih 5 damo naravno i pohvalnice. I uveli smo praksu da idemo u školu i održimo, da, i to je značajno spomenuti, znači napravimo zbornik najboljih, najuspjelijih radova i idemo u predstavljanje zbornika i dodijeli tih nagrada u sklopu Tropletovih dana kulture, kojima ću par riječi kasnije, u onaj grad, u onu školu, odakle je učenik taj koji je dobio. Lijep, tako smo prošle godine bili u Katoličkom školskom centru u Žepču, Don Bosco, gdje smo imali jednu lijepu priredbu susreca tim autorima. Od tih 6 pronagrađenih samo jedan nije došao, iako su mladi djeca, i zaista jedno predivno iskustvo i događaj. Dani kulture, zapravo središnji događaj vaše zajednice. Pa tako je, znači kroz cijelu godinu. Samo bi prije toga možda spomenuo jedan koji skoro slijedi, pa možda aktualan, ja nadam se da ćete i vi, i hvala vam na tome što pratite naše aktivnosti. Hvala i vama osobno i našoj televiziji. 2.4. znači tamo sljedeći utorak za 7-8 dana, ćemo predstavljati knjigu Ive Lučića zajedno sa našim institutom od Vila Ilirski do Bijeloga puta, stranoputicama bosanske i hercegovačke povijesti. Pa evo,
Ovaj od gospodina Lučića se uvijek može nešto izravno čuti, bez umijanja. To, naravno, i takako vrijedna knjiga, i takako vrijedan autor. Pa evo, koristim prigodu pozvati, znači, sljedeći utorak za 8 dana u hotelu Mostar. U 19 sati je to događanje. Svi su dobrodošli, naravno. Naravno. Kao što ste rekli, naša to središnje događanje su Tropitovi dani kulture. Opet, tradicionalno Tropitovi dani kulture počinju za spomendan kraljice Katarine, koji je 25.10. i počinju tim spomenutim molitvenim pohodom na Bobovac. Gore se pređe hodočašće i molitva za domovinu u organizaciji Vrbosanske nadbiskupije i hrvatske komponente u oružanim snagama BiH. Tada time počinju i zatim imamo cijeli niz događanja i završavamo 18.11. na dan spomena na žrtvu Vukovara i obljetnicu osnivanja Hrvatske zajednice Herceg Bosne, kada naša mladež na humu podnog križa i podnog jubilejskog križa upali onoliko baklji koliko je prošlo godina, 27 godina je bilo prošle godine, znači ove godine će to biti 28 godina. A između toga imamo cijeli niz. Evo, kazališna predstava, predstavljanje ovoga zbornika, dodjela nagrada sa tečaja, likovna izložba, koncert mladih crkvenih zborova, odnosno bendova, više idemo u tom smjeru nego sami zborove i još možda u ovom momentu... Uglavnom, puno toga zanimljivog. Puno toga zanimljivog, namijenjeno mladima, namijenjeno svim uzrastima i mislim da se ima što vidjeti, čuti, predstavljanje nekih knjiga od nama po našem viđenju kvalitetnih autora i onih koji su u skladu sa našim svjetonazorom koji zastupamo, poneka javna tribina i jasno, o svemu se može i treba razgovarati, pa, tako, samo na normalan način, na pristojan način. Pred krajem ovoga razgovora, negdje mi u sjećanju stoji, je li HKZ Tropla također bio kroz neku inicijativu za slobodnu nedjelju? Pa svakako, to je jedan od trajnih... Nikako da zaživi. Tako je, to je jedna od naših trajnih zadaća mi imamo u svom programu. Troplat ima tri pletera. Jedan je dom i domovina, drugi je obitelj i ljudsko dostojanstvo i drugi je, treći je Hrvatska mladež. I mi kroz te aktivnosti provodimo uglavnom kroz te pletere, a jedna od naših imamo te kratkotrajne i dugoročne nekakve programske zadaće. Jedna od naših dugotrajnih programskih zadaća je borba za neradnu nedjelju i mi s vremena na vrijeme se oglasimo, potom je uputimo neko priopćenje ili nekakvu aktivnost kojima bi osvijestili da je to jednostavno dobro, da je to dobro na kraju i za te trgovce koji se, jer ono što će ljudi kupiti, oni će kupiti subotom ili petkom, neće nedjeljom, ali ono sve što ljudi namjeravaju kupiti. Pa tako, zemlje koje imaju iskustvo ljudi... slobodne nedjelje ne zaostaju potrebe pitanja. Pa naravno, ni po čemu. A bit će zadovoljni i ti trgovci, odnosno ti ljudi koji rade i prisiljeni su raditi. Sve je povezano. I svi oni više će se vremena posvetiti obitelji i onim Božijem tom danu. Svi ćemo biti radosniji i zadovoljniji nego ovako. Kroz ovaj kratki razgovor, drago mi je da smo i našu publiku podsjetili na aktivnosti Tropleta. Ja vam još jednom čestitam 10 godina i želim idući neki jubilej. Hvala vam. Pa evo, nastojat ćemo. Svjesni smo toga da i puno, nažalost, udruga propada poslije par godina sa dobrim namjerama, sa dobrim idejama. I zbilja je teško u današnjem vremenu djelovati. Nedostaje sredstava, novca. Svakom je lakše i ljepše doći popodne ili uvečer ili bilo koji dan i sjesti, gledati ispušten na kauču, gledati TV ili ne znam nije. Ali evo, pozivam sve da nam se pridruže, da nam se priključe, jer kao ono što ste rekli i na početku, mi želimo uključiti to više ljudi, jer svi mi, troplatari, a onda i ostali, ne ljubimo riječ i jezikom, nego dijelom i istinom.